veseli nas u Županiji što ove godine imamo čak 48 prijava više nego prošle godine. To nam ukazuje na osvješćenje građana za potrebu ugradnje fotonaponske elektrana i dizalica topline, samim time osiguravati energetsku neovisnost, ali naravno i zaštitu okoliša na području u kojem ljudi žive. Upravo ovih dana Fond za zaštitu okoliša će raspisati sličan javni poziv. Ovaj poziv i korisnici koji su dobili temeljem ovog javnog poziva financijska sredstva Županije mogu se javiti na taj poziv Fonda za zaštitu okoliša. Za jeftinije življenje, jer malo malešna je penzija i za panele sam potpisao. Dobija 4240 eura, prijavio sam se na sve moguće natječaje, u životu nikad nisam dobio, nisam vjerovao solarnu za kuću elektranu. Tu imam ordinaciju, živim ja, sin, znači tri stambene jedinice, još imam tri manje apartmana i to ispod 600 kvadrata i to odgovara uvjetima natječaja kao i mnogo puta do sada za puno toga, ali evo, ne mogu ni sam vjerovati da ću dobiti ta sredstva koja su značajna.